Glazbena poslastica folklornog ansambla Bilje na Osječkom središnjem trgu ispred Konkatedrale. Ujedno je to bila i pozivnica na 24. etno susrete koju su brojni Osječani rado i snimali. Uvijek je uživo bolje predstaviti malo šta će se događati u našem Bilju, pogotovo u Osijeku, da privučimo i Osječani da dođu posjetiti našu manifestaciju koja je blizu Osijeka. Sjednite u auto i za 10 minuta ste u našem prekrasnom perivoju dvorca Eugena Savojskog. Osim nastupa folklornog ansambla Bilje u petak u Biljskom domu kulture kojem će manifestacija biti otvorena, upravo ispred dvorca ove se godine odvijaju svi sadržaj etno susreta. U subotu od 10 sati tamo se tako održava i onaj koji je dodan kao novost ove godine, brojne radionice za najmlađe. Imamo udrugu Dokicu koja će sudjelovati sa svojim etno radionicama, osnovna škola Bilje, dječji vrtić Grlica. Tu će nam se pridružiti jedna mađarska udruga koja će prikazati turski logor i neke vitaške vještine gdje će djeca moći sudjelovati i isprobati možda vještine luka i strijele, tako da će svakako djeci biti ovo zanimljiv dio programa. U poslijepodnevnim satima u subotu bit će nastup tamburaškog sastava Kverkus iz Đakova, a nakon toga slijedi nastupi brojnih kulturno-umjetničkih društava, a koji ove godine opravdavaju predznak međunarodni etno susreta. Ove godine će nam se predstaviti iz Vinkovaca Kud Šumari, zatim iz Zagrebačke županije će nam doći dva kuda i također iz Vojvodine Bunjevačko kolo. Znači, svi mi ono folkloraši volimo plesati bunjevačke plesove, ali onda kad dođu pravi ono original bunjevci, onda se to vidi kakav je to ples i pjesma. Još imamo domaće kudove gostujuće iz Osječko-baranjske županije i naravno folklorni ansambl Bilje iz Bilja, gdje ćemo se predstaviti sa koreografijom baranjskih pjesama i plesova. Nakon kudova nastupa i tamburaški sastav Gentlemani od 21 sat, a nakon njih i DJ Ila. U nedjelju se nastavljaju radionice za djecu, a Tim Bajke će izvesti predstavu Cvilidreta. U popodnevnim satima nastupa tamburaški orkestar Rapsodija. Jedan zanimljiv orkestar iz Semeljaca, od mladih ljudi sačinjen, ali koji će donijeti malo drugačiji dašak tamburaške muzike, budući da rade obrade raznih pop, glazbe, soundtrack sa filmova, tako da će to biti vrlo zanimljivo za poslušati. A onda kreće Klapa Kambi, dašak Malo mora iz Dalmacije, da imamo nekako da zatvorimo naše prekrasne etno susrete. Sva tri dana manifestacije bit će tu i neizostavna gastro ponuda poznatih baranskih specijaliteta u režiji lovaca iz Bilje i Kopačeva, te sajam autohtonih proizvoda. Od manifestacija tijekom ljeta već u srpnju slijedi i Dan općine Bilje, a koji u bogatom programu ponovno donosi i pjesničku večer.